sa HAK-om i sa policijom svake godine Zajednica tehničke kulture ima jednu lipu akciju. Kakva je to akcija danas? Pa sigurno u prometu. Evo, školska godina je započela u ponedjeljak. Naravno, došlo je dosta mladih prve razrede i treba ih uputiti i ukazati koji su sve problemi u prometu kad idu u školu. Čuli ste, bilo je izjava svakakvih. Auta moraju stati kad djeca prolaze. Upravo riječi jednog malog četvrtaša. Zajednica tehničke kulture, prometna policija i HAK svake godine, već niz godina sudjelujemo u ovim akcijama na početku školske godine. Međutim, i tijekom školske godine održavamo zajedničke programe, sigurno u prometu, ali u njihovim školama, vrtićima. Tako da je obrađeno već dosta splitskih škola od 1. do 4. razreda, kad dolaze policajci i kada upućuju mlade kako prelaziti i koje su opasnosti u prometu. Zajednica tehničke kulture je tu samo, nije samo prisutna što se tiče prometa, nego da okupimo mlade u naše udruge, u neku od tehničkih aktivnosti koje imamo jako puno u našim klubovima. Tako da smo tu sa ponudom, a i ono što je jako interesantno za ove uzraste, to je automodelarstvo, to su auta na benzinski pogon i elektroautomobili, što ni jedno dijete ne može proći, a da makar malo ne provozi neko od automobila. Ovo je tek prva u nizu akcija, sljedeća je već idući vikend. Upravo tako, 14. i 15. u jednom prodajnom centru, a biti će obavijest kroz medije. Imamo radionice za mlade i to iz 4 djelatnosti i naravno natjecanje klubova mladih tehničara koji imaju modelarstvo općenito u svojim aktivnostima. Robotika će biti, biti će još jako puno zanimljivosti i naravno automodelarstvo, radionice. 4 radionice će biti u 2 dana u centru. Ja pozivam sve građane našeg grada, neka prate tisak i naravno stranice Zajednice tehničke kulture grada Splita gdje će biti objavljeno gdje se održavaju ove vrlo lijepe i vrijedne radionice za njihovu djecu. Kako se prelazi cesta? Treba se vidjeti crveno ili pogledljivo desno. I što ako je crveno svjetlo? Mora se stati. A ako je zeleno? Krenuti. Pa ti sve znaš. Ko te je to sve naučio? Pa, ja sam to sam naučio. Preko ceste se vozi kad auto prođe i onda prođe bicikl. A je li se mora jako paziti? Da. A zašto je jako važno da se pazi? Zašto je opasno? A zato ako mora se isto pogledat. Jer ako ne pogledaš, šta se može dogoditi? Da te možeš zgaziti auto. Dugi niz godina policija zajedno sa HAK-om i sa Zajednicom tehničke kulture provodi ovu akciju. Jel postoje nekakve statistike, neke procjene? Jel idemo naprijed? Jesu li ove akcije se pokazale dobro? Pa ja se nadam da postoje. Znači, naše statistike koje vodi policijska uprava, službene podatke, mi imamo smanjenje ukupnog broja prometnih nesreća u kojima sudjeluju djeca, a i naglasio ono što je najbitnije da zadnje 3 godine mi nemamo smrtno stradalo dijete, možemo reći tijekom cijele školske godine. Vi ste ovdje za prezentaciju donijeli i simulator i policijski motor. Pretpostavljam da se djeca jako raduju. Pa djeca se jako raduju, znači u svoj policijskoj opremi od naše odore, pa tako i do opreme koju koristi prometna policija. Uvijek im je zanimljiv motocikl, tako da on je uvijek prigodno fotografiranje. Imali smo nešto i promidžbenog materijala koje smo im podijelili, a za odrasle možemo reći imamo ovdje mogućnost uvida u negativne bodove putem informacijskog sustava i imamo takozvane pijane naočale koje prikazuju prilike stanja alkoholiziranosti. Ja znam kad sam ja bila mala da su svi dječaci kad narastu htjeli biti policajci. Je li još uvijek tako? Pa velika većina možemo reći da žele, osobito ukoliko imaju obitelji, nekoga ko radi u policiji ili nekoga prijatelja, rođaka i tako. Osim vrtićke i školske djece koji su došli ovdje sa svojim učiteljicama i nastavnicama, bilo je dosta i roditelja sa djecom. Znamo da djeca fantastično reagiraju. Kako roditelji reagiraju? Ipak su oni vozači i jako bitni u prometu.
Pa evo, kao što ste vidjeli, došlo je dosta roditelja, dida i baka, koji su također htjeli za svoje unuke ponijeti promidžbene materijale. Nažalost, za sve nismo imali i jedna od rekli bi, ideja naše akcije da upravo ta djeca dođu koja bi nešto ponijela sobom, ipak da dođu ovdje na našu akciju. Tijekom godine bit će još akcija? Naravno, cijeli ovaj mjesec, tako mjesec listopad, mi pojačano provodimo akciju Poštujte naše znakove, znači u cilju zaštite učenika osnovnih škola, ali također i kroz cijelu godinu mi ćemo permanentno pokrivati, rekli bi, sve osnovne škole, provodit ćemo ciljane akcije u suradnju sa svim institucijama, od osnovnih škola, dječjih vrtića, evo ovdje kao i ovdje zajednice tehničke kulture i svih drugih institucija koji se nama javljaju.